Draga braćo i sestre, dragi ukućani vjere, ja vas srdačno pozdravljam na početku nove serije biblijskih propovjedi. Ovo je prvi dio sa naslovom Ona dolazi. Ja neću odmah reći o kome se radi, već ćete vi sami, evo kroz samu ovu propovjed i ovo proučavanje Biblije koje je pred nama, dobiti odgovor na to pitanje o kome se dolazi, o kome se radi, tko to dolazi. Pa za sam početak vas pozivam da otvorimo zajedno tekst u otkrivenju 17. poglavlje, jer dakle ova će se serija propovjedi velikim dijelom baviti sa tim veoma značajnim poglavljem iz biblijske knjige Otkrivenje. Znači, Otkrivenje 17. poglavlje. Ja ću nastojati da što više pojednostavim na te stvari. Otkrivenje je visoko simbolična knjiga i zaista, kako ovdje piše, tu je potreban um koji ima mudrost. Naravno, ne ljudsku mudrost, nego mudrost odozgo, i ja se jesam prije početka ovoga, dakle, video uratka i njegovog snimanja pomolio da me Gospodin vodi svojom mudrošću. I kad sam pripremao na kraju krajeva ovaj govor i sakupljao, naravno, bilješke od raznih komentatora iz krugova istraživača Biblije. Naravno da sam želio sam to najprije razumjeti. Jer ako sam nešto ne razumije, kako ću sada moći primijeti drugima. Jel? Dakle, Otkrivenje, 17. poglavlje, prvi do treći redak čitamo. Pa vas molim da me u vašoj Bibliji pratite. Tu stoji. I došao je jedan od sedmorice anđela koji su imali sedam čaša i progovorio sa mnom govoreći mi: dođi ovamo, pokazat ću ti sud nad velikom bludnicom što sjedi na mnogim vodama. S njom su kraljevi zemaljski bludničili i stanovnici zemaljski opili su se vinom bludništva njezina i odnio me u duhu u pustinju. I vidio sam ženu što sjedi na grimiznoj zvijeri, punoj bogohulnih imena. Imala je sedam glava i deset rogova. I zatim u osmom retku čitamo: zvijer koju si vidio bila je i nije, i uzići će iz bezdana i ići u propast. Vjerujem da sad znate odgovor na pitanje tko to dolazi. Ona dolazi. Dakle, riječ je o ovoj zvijeri ovdje iz 17. poglavlja Otkrivenja, čiji identitet mi želimo otkriti. Dakle, o kome se tu radi. Svi istraživači Otkrivenja znaju koliko je stvarno komplicirano i složeno ovo poglavlje Otkrivenja, posebice reci 8 do 13. Ja želim da te retke pročitamo. Dakle, reci 8 do 13. Zvijer koju si vidio bila je i nije, i uzići će iz bezdana i ići u propast. I začudit će se oni koji prebivaju na zemlji, čija imena nisu zapisana u knjizi života od postanka svijeta, kada vide zvijer što je bila i nije, a ipak jest. I ovdje treba um koji ima mudrost. Sedam glava je sedam gora
na kojima žena sjedi. I tamo su sedam kraljeva. Petorica su pali i jedan jest, a drugi još nije došao. A kada dođe, on treba ostati za kratko. I zvijer, što je bila i nije, ona je i osma, i od sedmorice je, i ide u propast. I deset rogova koje si vidio, deset su kraljeva, koji još nisu primili kraljevstva, ali će za jedan čas primiti sa zvijeri vlast kao kraljevi. Oni su jedne misli i svoju će vlast i snagu predati zvijeri. Ove reci će ostati kompliciranima bez obzira što mi učinili da pojednostavimo stvar. Rekao sam, ja ću pokušati pojednostaviti koliko je to više moguće, ali vjerujem da će i dalje možda kod nekih od vas ostati nekakva zbunjenost, jer vjerojatno nećete možda odmah to dakle razumjeti. No ipak, ono što je sada važno u ovom trenutku našeg proučavanja je da pokušamo identificirati likove koji se ovdje pojavljuju, što je to jasnije moguće. Naravno, Ivan nam daje dosta informacija da možemo stvarno napraviti dosta sigurne zaključke po tom pitanju. Kada je riječ o identitetu likova. Naime, zašto je važno da to napravimo, da identificiramo likove koji se pojavljuju u ovoj viziji? Pa time ćemo eliminirati veliki dio poteškoće u tumačenju. Dakle, prije nego što idemo dalje, važno je ovdje imati na umu, u tom našem proučavanju, važno je ovdje prije svega da se vidi da ta zvijer o kojoj govorimo u ovoj seriji biblijskih propovjedi se sastoji od četiri dijela. Hajde molim vas da vidimo sami o koja četiri dijela se radi. Dakle, ta zvijer, to je jako važno da to razumijemo, znate. Ta se zvijer, znači, sastoji od četiri dijela. Hajde da vidimo koja su to četiri dijela. Tu smo vidjeli najprije u trećem retku. Jahač. Dakle, na njoj, ako je vidio Ivan, kaže, odnio me u duhu u pustinju i kaže, vidio sam ženu gdje, što sjedi na grimiznoj zvijeri, punoj bogohulnih imena. Imala je sedam glava i deset rogova. Znači, Jahač je žena, to je prvi lik. Želimo sad njega najprije identificirati. Ko je ta žena koja jaše tu zvijer? Odmah ćemo reći o kome se radi. Znači, to je otpadnička rimokatolička crkva koja je, to povijest potvrđuje, zaista se ponašala kao bludnica i upravljala sa tom zvijeri. U to nema sumnje. I sam drugi redak kaže, s njom su, kaže, kraljevi zemaljski bludničili. Kao drugo, znači, što je druga karakteristika te zvijeri? Jeste njezino tijelo. Dakle, tijelo zvijeri. Što je tijelo zvijeri? To su ljudi. Jer, gledajte sami, najprije smo u prvom retku čitali da bludnica sjedi, šta piše? Na mnogim vodama, jel tako piše, jel tako, jel? Kaže, sjedi na mnogim vodama. A u 15. retku nam se daje tumačenje što su te vode. Kaže, vode koje si vidio gdje sjedi bludnica, to su narodi i mnoštva i nacije i jezici. Znači, onda ta zvijer predstavlja narod, odnosno njeno tijelo. Samo tijelo zvijeri, to je narod.
To su znači ljudi. Najprije je prikazana kaže na mnogim vodama, a onda kaže sjedi na gremiznoj zvijeri. Znači zvijer, sama zvijer, kao tijelo njeno, dakle to su ljudi. Narodi, smo ovdje čitali, jel? Mnoštva i nacije i jezici. Treća stvar. Ta zvijer ima rogove, tu smo jasno ovoga vidjeli. 10 rogova, jel, u trećem retku, tako piše, jel? Ima 10 rogova. Rogove, rogovi, ti 10 rogova, to su znači sile koje znači ju podržavaju, jel? Vladavine, države, nacije koje su kroz doba oscilirale, naravno, po pitanju svog identiteta, jel? Broj 10, inače simbol potpunosti, jel? Zemaljske potpunosti. Znači sve sile, jel, koje su pružale podršku, da kažemo, vladavine, nacije. Jel? I četvrta stvar koju vidimo na toj zvijeri je da ima glave. 7 glava, je li tako? To smo vidjeli ovdje. Jel? U trećem retku kaže imala je 7 glava. To su oblici vlasti koji su znači djelovali kao neka vrsta, da kažemo, kišobrana nad ovim kompleksnim identitetom. Jel? 7 glava. U 8. retku, sad prva stvar koju ćemo obraditi i koja je jako važna da ju razumijemo. Dakle, u retku 8, molim vas, obratite pažnju na, dakle, 8. redak 17. poglavlja otkrivenja. Kaže, zvijer koju si vidio bila je i nije i uzići će iz bezdana i ići u propas. Zvijer o kojoj se ovdje govori. Piše ovdje da smo je vidjeli prije. On kaže zvijer koju si vidio. Dakle, tu nas vraća na treći redak. Ivan kaže odnio me u pustinju i vidio sam ženu što sjedi na grimiznoj zvijeri. Punoj bogohulnih imena. Imala je 7 glava i 10 rogova. I onda u 8. retku kaže zvijer koju si vidio. Znači, aludira na tu zvijer. No, gledajte ovako. Zvijer o kojoj se ovdje govori u 8. retku, jel? Nije cijela zvijer. Kad kažem cijela, mislim na njenu cjelovitost sa 7 glava, 10 rogova, znači kako je prikazana u 3. retku. Kako to znamo? Zato što redak 8 kaže da ta zvijer koju smo znači vidjeli u 3. retku piše nije. Ta zvijer koju smo vidjeli piše u 8. retku da ona nije. Pažljivo čitajte tekst. Piše ona nije. Dok u isto vrijeme u povijesti mi učimo iz retka 10 da cijela zvijer je. Cijela zvijer jest. Odnosno, ona postoji u isto vrijeme sa jednom glavom. To je 6. glava. Jer jasno se navodi da ona jest u 10. retku. Cjelovita zvijer, jel? Kad kažemo cjelovita, to sam namislio da ima i glavu i tako dalje. Prema tome, ova zvijer iz 10. retka
ona jeste, ona postoji u vrijeme ovog anđela koji ovo prenosi Ivanu, sa jednom od svojih glava, i prema osmom retku ona nije u isto vrijeme. To može ovako djelovati malo neobično, jel? Ovoga, kako sad kažeš, najprije ovoga, jeste, onda nije, jel? Gledajte ovako o čemu je poanta. Poanta je u ovome. Neke karakteristike, nekakav povijesni identitet ili posebnost ili osobitost zvijeri su postojali. Ali, znači, sada ne postoji. Iako zvijer kao cjelina trenutno postoji. Kad sam rekao da neke karakteristike, obilježja, oblici, povijesni identitet ili posebnost zvijeri su postojali, ali trenutno ne postoje, iako zvijer kao cjelina trenutno postoji. Kad kažem trenutno, mislim na vrijeme službe ovoga anđela ili glasnika koji prenosi Ivanu, koji predstavlja klasu Ivana, ove informacije, sve do sada. Stoga važnost u razumijevanju je, važno je da razumijemo tko je taj anđeo ili glasnik koji je govorio Ivanu i kada se je njegova služba odvijala. Naše razumijevanje je da je to bio sedmi glasnik, laodicejski glasnik, brat Charles Taze Russell. Redak 8 daje daljni trag. Kada to kaže osmi redak, zvijer koju si vidio, to nas jasno vraća natrag na retke 3 do 5. Reci 3 do 5 opisuju pustinju, dakle riječ je o razdoblju pustinje 1260 godina, to je jako poznati dio proročanstva iz otkrivenja, takozvanih 3,5 vremena, dakle razdoblje od 539. naše ere do 1799. naše ere. Prema tome, o kojem god obilježju zvijeri se radilo i na koje obilježje mi zvijeri gledali, ili njene karakteristike. Dakle, to bi trebalo se naći tijekom toga vremena. Jel? I zapazite da je stvarno postojala jedna posebnost, čak i biblijski zapažena, jedna karakteristika, jedno obilježje tijekom tog razdoblja, znači od 539. do 1799. kada je tijelo zvijeri ustajalo. Tijekom Francuske republike ljudi, a rekli smo to je tijelo zvijeri, su ustali protiv glave, protiv rogova i protiv, dakle, bludnice koja jaše zvijer. Prema otkrivenju 11.13, dakle, tada je pala samo jedna desetina grada. Očigledno, dakle, da ta zvijer, ne cijela zvijer, nego samo, znači, ljudi koji sačinjavaju njeno tijelo, će se ponovno pojaviti za uništenje drugih devet desetina grada. Zapazite također, Francuska republika nije bila glava.
Dakle, ona nije bila glava. Ona nije radila sa Rimokatoličkom crkvom, niti pod Rimokatoličkom crkvom, što su sve ostale glave. Jer ona jaše njih. Ona je naravno bila istovremeno sa još postojećim Svetim Rimskim carstvom, koje je bilo tada, da kažemo, glava. Napoleonovo svrgnuće Svetog Rimskog carstva 1806. godine je stvorilo iduću glavu, a to je Napoleonsko carstvo, koje je bilo u stvari peta glava, koja je, dakle, radila kasnije sa papinstvom. Jel? Poenta 2. Dakle, djelomična zvijer, to su reci 8 od 11 do 13 i 16 i 17, za nju je rečeno da je ona od sedmorice, ali nije jedna od tih sedam. To je bitno za naglasiti. Ona je od sedmorice, dakle, ali nije jedna od njih. Prema tome, mi ne bismo trebali tražiti definiciju, dakle, te djelomične, da kažemo, zvijeri prije prve glave, s obzirom da 11. redak kaže da je ona od sedam. Dakle, ovo obilježje, kada, znači, narod ustaje, tijelo izlazi iz bezdana, sama zvijer, jel? To se, dakle, događa tijekom, znači, vremena kada se je cijela zvijer nastavljala funkcionirati, ali sa svojom glavom i rogovima. Stoga, dakle, ta djelomična zvijer je bila nedugo tijekom Francuske revolucije. Znači, bila je tijekom tog razdoblja pustoši. Dakle, vidite, bila je. To se odnosi na taj dio. Sad komentiramo, znači, otkrivenje 17.8. A tu se radi, znači, o zvijeri bez glava i bez rogova. Tijelo naroda, jel? Znači, oni su ustali protiv glave, protiv tadašnjih rogova, protiv jaha. Što je sama zvijer? Ona nije potpuna, jel? Ali to konkretno se odnosi samo na narode, puke, jezike, jel? Nad kojima ovi vladaju sedam glava, jel? I 10 rogova, jel? Znači, bila je, to jest postojala je u Francuskoj, dok je cijela zvijer nastavila djelovati, dakle, to je tih drugih 9/10 grada, ostatak Babilona, takozvanog kršćanstva, Evropa u ovom slučaju. Ali vidite, u danima sedmog glasnika, laodicejskog glasnika, znači anđela koji prenosi ove informacije klasi Ivana, bilo je samo prikladno rečeno da ta zvijer nije, tu kaže, zvijer koju si vidio bila je, sad smo vidjeli kako je bila, i kaže nije, znači u danima sedmog glasnika nije. Zato što je tada, u to vrijeme pastora Rasela, je, znači, ustajanje tijela bilo u prošlosti. Francuska revolucija. Međutim, proročanstvo pokazuje da to obilježje, odnosno ustajanje samog tijela ili naroda, će se opet dogoditi. Jer ovdje kaže i bila je, kaže i nije, i piše i izići će iz bezdana. Vidite? I izići će iz bezdana. Jel? I naravno piše o ići u propast. Treća poenta. Djelomična zvijer je kralj, ali nije nova glava.
Kada pogledamo na retke 9. i 10. Možemo ih naravno i pročitati. Najprije, znači 9. i 10. reda kaže i ovdje treba um koji ima mudrost. Sedam glava je sedam gora na kojima žena sjedi. I tamo su sedam kraljeva. Petorica su pali i jedan jest, a drugi još nije došao. A kada dođe, on treba ostati za kratko. Dakle, pogledamo ove retke, vidjeli smo ovdje da se od nas traži da trebamo, ima treba, kaže, da ima um koji ima mudrost, koja će protumačiti simboli koje nam anđeo daje. Mi ovdje, vidite, susrećemo se s jednim zanimljivim i važnim, da kažemo, važnom promjenom simbola s jednog na druge. Najprije nam je rečeno da su glave ili ti oblici vladavina, što? Gore na kojima žena sjedi. Gore su kraljevstva. Jel? I to nije teško za shvatiti. Dakle, jer je tih, svakih od tih sedam glava, dok su postojale, bili su smatrani carstvom ili kraljevstvom. Jel? Ali iduća je ta izjava u 10. retku, malo možda djelovat zbunjujuća, jel? Kaže i oni su sedam kraljeva, odnosno ta piše u verziji kralja Jakova i tamo su sedam kraljeva. Jel? Činjenica je da grčki jezik inače nema te izraze tamo ili oni. Znači, obje ove riječi su trebale biti dodane od strane prevoditelja prema njihovom razumijevanju. Kao što možemo vidjeti, izbor riječi može itekako utjecati na shvaćanje. E sad, što je ispravno? Tamo su sedam kraljeva ili oni su sedam kraljeva? Pa postoji dokaz u kontekstu da je ovo prvo i oni su sedam kraljeva, da je to ispravna ideja. Naime, znači da je tih sedam glava ili sedam gora, sedam, oni su sedam kraljeva. Zato što mi znamo temeljni slijed glava iz povijesti. Mi znamo da, recimo, u danima laodicejskog glasnika pet glava ili tih gora je bilo u prošlosti. Kako ovdje piše, petorica su, kaže, pali. A u isto vrijeme, dakle, u stvari kaže istu stvar o pet kraljeva. Pet i, kaže, petorica su pali. Znači, onda ispravno je zaključiti da i oni su sedam kraljeva. Jel? Jel piše, tam, još kaže, oni su sedam kraljeva. Kaže, petorica su pali, jel? A jedan jest. Dakle, čini se onda nema logičnim izjednačiti glave, gore i kraljeve. Dakle, ako kažemo da su kraljevi drugačiji od glava, onda se suočavamo sa tumačenjem koje je na izgled nemoguće. Ali se javlja jedno veliko pitanje. Zašto se sad ta simbolika mijenja sa glava u retku 3 i 9 na kraljeve u retku 10? Zašto ta promjena? Odgovor. Promjena je zbog toga što zvijer ima samo sedam glava, niti jednu više. Ali djelomična zvijer, znači ona koja je bila, nije, ali će biti, ona će biti kralj, ali ne i nova glava. Zato se, vidite, događa ta promjena u simbolici. Stoga, kako kaže dalje tekst u 11. retku Otkrivenja 17. poglavlje, jel? Ta djelomična zvijer, što je, kaže, bila i nije,
Kaže, ona je i osma, ili osmi kralj. I kaže, od sedmorice je, odnosno povezana je sa poviješću te sedmorice. Kraljeva ili glava, jel? Koje je zvijer imala u prošlosti. Što to znači? Koja je razlika između glave i kralja? To je, da kažem, presudno za tumačenje. Mi smo vidjeli prema trećem retku 17. poglavlja otkrivenja da bludnica sjedi na zvijeri sa sedam glava, je li tako? Tako piše, treći redak. Vidio sam ženu što sjedi na grimiznoj zvijeri, puno je bogohulnih imena, imala je sedam glava i deset rogova. To znači da su znači sve glave u dosluhu sa bludnicom. Ali ovaj osmi kralj, on nije u dosluhu sa bludnicom, on ne radi sa bludnicom. Ona ne sjedi na njemu, da kažem tako, odnosno ne kontrolira tu zvijer, odnosno tijelo, narod, ljude. Jel? Ništa, više ne u to vrijeme. Jel? Isto kao što nije kontrolirala u vrijeme kada je zvijer bila u prošlosti, u Francuskoj revoluciji, kada je se podigla. Jel? Prema tome, ona nije osma glava, ona je osmi kralj. Ona će vladati, kao što je i Francuska republika vladala. Promjena, dakle, simbolike sa glava na kraljeve je, znači, bila neophodna upravo zbog toga da tu stvar, sad o kojoj sam govorio, učini jasnom. Vidite, ta mudrost ili razumijevanje je ono što je podrazumijevano kada je anđeo naveo, to smo čitali u devetom retku, 17. poglavlja, kaže i ovdje treba um koji ima mudrost. Jel? Dakle, ako si u stanju shvatiti ovu misao, znači razliku između glave i kralja, kako je to dakle, upotrebio anđeo u kontekstu, tada ti imaš um dakle, koji ima tu mudrost. Tu ćemo naravno sada stati u našem razmatranju. Ja se nadam da sam uspio toliko to pojednostaviti i pozivam vas da pratite i dalje dijelove ove jako zanimljive serije biblijskih propovjedi s naslovom Ona dolazi. Boži blagoslov.